Predsjednik Županijske skupštine i njegove kolege iz vladajuće koalicije imaju dvostruka pravila u primjeni Poslovnika, odnosno proizvoljno tumačenje pravila, propisa i Poslovnika, pa čak i zakona, upozoravaju riječki laburisti. Smatramo da je proračun dokument koji se uistinu ne smije i ne može tumačiti proizvoljno i da je vjerodostojno tumačenje samo jedno, te da svi članovi skupštine, ne samo neki, ponavljam, svi moraju biti upoznati sa tim vjerodostojnim tumačenjem. Svoju proizvoljnost pokazali su na posljednjoj skupštini u raspravi o prijedlogu plana zaštite od požara. U tako važnom dokumentu kao što je plan zaštite od požara otkrili smo nepotpune ili netočne podatke. Govorimo o imenima i kontaktima odgovornih osoba. Još jednom ponavljam, to su osobe koje su odgovorne za provođenje plana zaštita od požare. Ukazali smo da su tamo imena osoba koje su u mirovini, imena osoba koje više nisu na tim funkcijama ili imena osoba koje rade u drugim gradovima. Dakle, po nama ozbiljan propust. Prvo smo mislili biti suzdržani jer smo mislili da je to nekakva slučajna pogreška, da smo sad ukazali na nju i da će time stvari ići u boljem smjeru. Međutim, na skupštini smo dobili odgovor, pa da, mi to znamo, eto, teško je uvijek imati ažurirane podatke. Ako oni to znaju, njihova je dužnost i odgovornost, prvenstveno moralna, nama dostaviti točne podatke na klupe. A kao najveći grijeh spominju kršenje zakona o proračunu. Članak 37 zakona o proračunu jasno govori da do 15. studenog Skupština mora dobiti gotov prijedlog proračuna. Mi to nismo dobili, mi smo dobili smjernice za izradu proračuna. Župan misli da je to isto, međutim evo mi mu kažemo, ako sam to ne zna, mi mu kažemo to nije isto. Bez obzira je li riječ o samovolji župana i predsjednika Skupštine, laboristi ističu kako im se takvo ponašanje ne smije tolerirati. Oni su već dugo u politici da bi si mogli dozvoliti ovakve propuste. Nama se možda može oprostiti koja nespretnost u najboljoj namjeri, u smislu procedure ili akata, jer oni su vrlo opsežni, kako vidite ovdje materijal i slično. Ali mi smo si dali truda da u taj materijal uđemo, da se savjetujemo, da pitamo struku i da pitamo one koji jesu. Mislim da nakon 20 godina vlasti oni to sebi ne bi trebali dozvoliti. Laboristi tvrde da je Županijska skupština jedno veliko kazalište u kojemu oni ne žele biti glumci i da neće tolerirati ničije neodgovorno ponašanje. Također najavljuju da će u četvrtak 5. prosinca na Riječkom korzu održati akciju Građani, pobunimo se zajedno protiv antiradničkih zakona i prava na odlazak u mirovinu tek u 67. godini života.